A što ako jedno jaje od običnog prehrambenog proizvoda postane projektil koji leti prema glavi ili kaputu političara? Što ako netko u svojoj kritici vlasti posegne za nečim još puno opasnijim, kao recimo paradajzom? Tim se pitanjem bavimo večeras. Prema raznim političarima do sad je letjelo svašta. Jaja, boja, cipele, grude, razna oružja koja su neopasna po život i zdravlje, ali ne i po ugled. Reagira li u Evropi uvijek policija i tuku li odmah tjelohranitelji napadače? Sve to istražila Kristina Čirjak. Jaje Macronu. Jedno ko nijedno. Pa jaje Macronu i drugi put. Glavni alat prijetnje političarima posljednjih dana i kod nas. O jajima svi pričaju i na Facebooku su glavni hit. Kod nas, ako prijetite jajima, makar samo riječima ili u komentaru na Facebooku, policija vam stiže na vrata i to s prekršajnom prijavom. Baš to dogodilo se dvojici Zadrana. Izvrijeđali su premijera na društvenim mrežama, prijetili trulim jajima, policija ih je privela, javnost to osudila. Prva moja spoznaja je bila od policije da sam ja prijetio premijeru. I ja sam jednostavno pitao neka pročitaju u mom komentaru gdje piše baciti, gađati, ubiti ili bilo što. Ako je prijetnja dočekati. Ja sam njega mogao dočekati sa jajima u džepu. Jaja su oružje prosvjednika broj 1. Uvriježio se i običaj cipelarenja političara, a često im se pridruži i rajčica koju je prije 10 godina dobila i Hillary Clinton. Koliko su jaja i rajčica ozbiljna prijetnja, pitali smo stručnjaka za sigurnost Antu Leticu. Pa mislim da jaje i paradajz nisu ozbiljne prijetnje, međutim, kao što sam i rekao, sigurnosno-obavještajna agencija u domenu svojih aktivnosti i zakonskih ovlasti, Ministarstvo unutarnjih poslova također moraju svaku takvu prijetnju izučiti, utvrditi ko to prijeti, znači identitet osobe, razloge i motive toga i koliko je ta prijetnja stvarna, odnosno koliki je nivo ugroze. Letjele su i torte i to Bill Gatesu u glavu. Pa jaja su najjeftinija i najefektnija, ne morate ništa pripremati. Torta je morate pripremiti, torta je slatka i onako zmuljava cijela kad udarite s njom nekome u lice i to je češći alat. Recimo biti, ali jaja je baš onako kad želiš biti anoniman, baci iz daleka i da ostane fleka. Teško će dokazati baš da si ti bio taj koji je bacio jaje. Sramota je za Ruse bila i kada je prosvjednik nezadovoljan Putinovom pobjedom pljunuo njegov portret. Za njih prekršaj javnog reda i mira, narušavanje časti i ugleda i 15-dnevni zatvor. Ali za Europski sud za ljudska prava je to bilo samo izražavanje političkog stava. Europski sud za ljudska prava je utvrdio da je čovjek koji je odbio dati ruku Nikolasu Sarkoziju i rekao mu gubi se kretenu, na to imao pravo. I u takvim predmetima Europski sud za ljudska prava vrlo konzistentno primjenjuje ista mišljenja već godinama, možemo čak reći desetljećima, u smislu da status političara ili državnog dužnosnika ima stvarno poseban odnos u odnosu na bilo koju drugu kategoriju građana. Odvjetnica Vanja Jurić kaže da bi isti taj sud oslobodio i Zadrane. Da je Andrej Plenković pavijan, njemu može biti uvredljivo, ali to je sloboda izražavanja, kaže Vanja Jurić. Mislim da bi Europski sud rekao, u biti gotovo sam sigurna da se radi o nečemu što je dopuštena vrsta izražavanja, dopuštena vrsta izražavanja političke kritike, političkog nezadovoljstva u odnosu na javno djelovanje premijera i mislim da bi u svakom slučaju, posebno kada govorimo o uhićenju, utvrdio da se radi o povredi prava na slobodu izražavanja. Andrej Plenković je u Petrinji gađan grudom. Važno je razlikovati prijetnju i uvredu i znati kada prijetnja jajima postaje ozbiljna prijetnja. Stručnjak za sigurnost kaže jaja nisu problem ni prijetnja. Problem je ono što stoji iza njih i koliko daleko je Facebook pisac spreman otići. Vrlo, vrlo mali broj je bio spreman za neke ozbiljnije aktivnosti. Francuz koji je lani ošamario Macrona otišao je predaleko i za taj je fizički napad dobio 4 mjeseca zatvora. Ali između šamara i Facebook komentara postoji jako velika razlika.